dopola bila štima, ali to nema. A vidi ovu. Vidi ovu. Odlična je, odlična je ruksak. Odlična. Pogledaj, jesi vidio ovo da ne ide na leđu? Vidio sam. Kako ne? A vidi ovu. Kaka jakna bajat, kim ti? Pa nema ovdje u kotlini ništa. Može. Ha? Već na vikend nešto me... U nekoj snijegu, što? Biće u vodi. Ovo zvojica mojih je rana. Check. Ovo žene kažu nećemo se vratiti tim putem, ne može klizavo, idemo kroz šum. A ovo je sad put. Hvala. Živi. I ti meni. S desne strane imamo Treskavicu. Thank you.
i onoga šumskog kupca je dobro, da. On je bolji od domaćeg. Ima zimlji. Pa mora biti sve što ima. Ima. Ostao ti ovaj komad. E to ću ja i... Ovo ću ja, nemoj majke snima se. Kamera broj 1, sad. Ja. Eto ga. Bravo mi. Evo nas. Evo nas. Gdje evo ste nas, vi? Evo nas negdje. Ja. Baš nam je lijepo. Evo nas, gdje ste vi? Potprla glava. Lovačko područje. Ovo su lovci preveli. I onaj tamo. Evo ovo nam je cilj gore. Znači Čeka. I poslije Čeke još malo gore. Ajno, nema ograde. Treska, Bjelašnica. Kaže, pao sa platformu. Nije sa platformi, nego sa platformom. Kameni sto, tako ga ja zovem. Približavamo se.
njih dvojica su stigla. A evo, boga mi ja. Ajmo, sjedaj. Evo ga, kameni stu. Tako ga ja prozva. Ko da je od kamen. Iz temelja promijeniti sve. Znaš kad sam je rano zamijenio jaja, skuvo on jaja, Ibro. Da. Ja mu zamijenim dva fiška, mu stavim, znaš. Slušaj. Dobre, dobro. Ej! Uteri, uzegri. A dole nam je City. Sad vrat nas. Firma. Se vidi firma. Pojilo za životinje, ebe ljeto. Ovdje, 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 ovd